Svi su na oprezu što će japanski proizvođači lansirati, a sada, uz nevjerojatan rast globalnog tržišta pick-upa, oni nisu ni trenutka mirovali. Danas ćeš vidjeti što novo dolazi u japanskim pick-upovima za 2026. godinu. Modeli koji ne dolaze improvizirajući bez pripreme, nego stavljaju stvarni pritisak na etabliranu konkurenciju, posebno na kineske i korejske marke, koje su u posljednjih nekoliko godina osvojile značajan teren. Ovdje ću ti pokazati 10 najiščekivanijih japanskih pick-upova za 2026. One koji dolaze s motorima provjerenim desetljećima, usmjereni na pravi rad i cijene koje ne uvijek skaču na $50.000, kako mnogi pogrešno misle. Zapravo, obrati posebnu pažnju na ovo. Broj 1 na ovoj listi je ikonski pick-up i košta manje od $10.000. Da, japanski je i da, postoji na tržištu, iako mnogi ne vjeruju da je to moguće. Dakle, smjesti se udobno, jer si na korak od toga da vidiš japanski strateški udarac na tržište pick-upova u 2026. Ali prije nego krenemo na ovu putanju, ako si zaljubljen u automobile i pick-upove, lajkaj video i pretplati se na kanal za više ovakvih sadržaja koji ti pomažu donositi bolje odluke. Sada da, krenimo s odbrojavanjem unatrag. Pozicija broj 10, preoblikovani Nissan Navara. Počinjemo s pick-upom koji Nissan potpuno obnavlja kako bi vratio izgubljeni teren u posljednjih nekoliko godina pred žestokim konkurentima. Nissan Navara 2026 dolazi s dubokim promjenama koje idu daleko iznad površnih kozmetičkih ili jednostavnih estetskih dotjerivanja. Nissan je napokon shvatio da za natjecanje treba više od dobrog vizualnog dojma u salonu. Trebalo je poboljšati ono što je najviše boljelo u anketama zadovoljstva kupaca, dugoročnu pouzdanost motora. Novi 2,3 litarski biturbo dizelski motor potpuno je preoblikovan od nule od strane iskusnih japanskih inženjera. Radili su posebno na uklanjanju kroničnih problema s lancem razvoda koji su mučili prethodne generacije i ozbiljno naštetili ugledu marke. Ovaj novi blok isporučuje 190 konjskih snaga i 450 Nm okretnog momenta korisnog u cijelom rasponu. Ali najvažnije nisu brojke na papiru, nego ozbiljno obećanje dugoročne izdržljivosti i niskih troškova održavanja. Nissan se kladi snažno s produženim jamstvima kako bi vratio izgubljeno povjerenje razočaranih kupaca. Šasija je također dobila ozbiljnu inženjersku pažnju na strukturi. Čvršća nego prije, bolje izolirana od neugodnih buka i vibracija koje umaraju. Šestražni ovjes sada koristi moderne spiralne opruge umjesto tradicionalnih lisnatih opruga u verzijama s dvostrukom kabinom, dramatično poboljšavajući svakodnevni komfor bez žrtvovanja nosivosti. Navara također uključuje naprednije sustave pomoći vozaču, automatsko kočenje u nuždi, adaptivni tempomat i upozorenje na promjenu trake. Sve osmišljeno da se nosi s rivalima koji već nude te tehnologije. Procijenjena cijena kreće se oko $32.000 za osnovnu verziju s osnovnom opremom. Nije najjeftinija u konkurentnom segmentu, ali Nissan igra na svoju masivnu globalnu distributivnu mrežu i uspostavljeni postprodajni servis kako bi opravdao cijenu. Navara 2026 je velika oklada Nissana da dokaže da još uvijek može ozbiljno natjecati u segmentu srednjih pick-upova. Pozicija broj 9, obnovljeni Mazda BT50. Ne nastavljamo s pick-upom koji mnogi nepravedno zaboravljaju, ali koji ima jedan od najboljih motora u cijelom segmentu i jedinstvenu filozofiju vožnje. Mazda BT50 za 2026 dolazi obnovljena sa suptilnim, ali učinkovitim poboljšanjima u svim važnim aspektima. Mazda je uvijek bila japanska marka koja prioritet daje sportskoj vožnji i povezanosti s vozačem iznad svega, a BT50 nije iznimka toj središnjoj filozofiji. Njezino upravljanje je preciznije i komunikativnije od većine izravnih rivala u segmentu. Osjeća se više kao vožnja luksuznog sportskog SUV-a nego teškog radnog pick-upa. I to je upravo ono što je Mazda htjela postići s ovim modelom.
3-litarski dizelski motor isporučuje 201 konjsku snagu i obilan 470 Nm okretnog momenta u cijelom rasponu okretaja. Ali posebno nije samo u brojkama snage, nego u tome kako tu snagu prenosi na tlo progresivno. Glatko poput maslaca, linearno u ubrzanju, bez tipične i neugodne dizelske buke koja obilježava mnoge konkurente. Mazda je uložila snažno u zvučnu izolaciju kabine s upijajućim materijalima i to se odmah primijeti kad zatvoriš čvrsta vrata. BT50 se jasno ističe svojim pažljivo uređenim interijerom s pažnjom na detalje. Bolji materijali od izravnih rivala, pažljiviji završeci na površinama koje često dodiruješ, premium osjećaj koji nije uobičajen u pick-upovima za svakodnevni težak rad. Ploča s instrumentima ima čist i funkcionalan dizajn. Multimedijski sustav je intuitivan i lak za korištenje. Osmični zaslon reagira brzo, bez frustrirajućeg kašnjenja. Cijena kreće se oko $34.000 za osnovnu s pristojnom opremom. Skuplja od nekih rivala, ali opravdana superiornom kvalitetom izrade i dokazanom izdržljivošću. Mazda ne prodaje masovne količine poput Toyote, prodaje dugoročno zadovoljstvo kupaca i odanost marki. Pozicija broj 8. Toyota Corolla Pickup. Sada prelazimo na jedan od najiščekivanijih, najiznenađujućih i najstrategičnijih lansiranja 2026. Pick-up s kojim Toyota želi definitivno označiti teritorij u zanimljivom i rastućem globalnom segmentu koji eksplodira u popularnosti. Govorimo o Toyota Corolla Pickup. Da, dobro si pročitao. Toyota službeno priprema pick-up iz obitelji Corolla, modernu kompaktnu monokok kamionetu, osmišljenu posebno za lakši rad, svakodnevnu urbanu upotrebu i tržišta gdje tradicionalni veliki pick-upovi fizički nestanu u uske ulice. Upravo tamo gdje se danas žestoko bore modeli poput Forda Mavericka, koji je bio komercijalni hit, Ram Rampagea koji traži svoj prostor i buduće Renault Niagara koja dolazi snažno. Ovo nije obična glasina bez čvrste osnove. Na nedavnim sastancima s visokim rukovoditeljima marke, Toyota je interno i neslužbeno spomenula ime Corolla Pickup i to puno govori o njihovim stvarnim strateškim namjerama. Ne govorimo o eksperimentu bez ozbiljnih obveza, nego o strateškom modelu koji bi se savršeno uklopio u jednu od najuspješnijih, najpouzdanijih i najprofitabilnijih linija u povijesti automobilske industrije. Proizvodnja cilja izravno na Južnu Ameriku, posebno Brazil koji ima uspostavljene proizvodne kapacitete i sve snažno ukazuje da će hibridne verzije biti dostupne od početnog lansiranja. Toyota ništa ne radi napola. U osnovnoj konfiguraciji spominje se 2-litarska Dynamic Force motor. Blok testiran na milijunima jedinica koji isporučuje oko 175 konjskih snaga i korisnih 209 Nm okretnog momenta. Cijena još nije službena, ali neovisni analitičari industrije procjenjuju ulaznu cijenu blizu $25.000. Ovaj pick-up ne dolazi da izmisli nešto čudno ili revolucionarno od nule. Dolazi da učini upravo ono što Toyota uvijek najbolje zna u svojoj povijesti, uzeti formulu odobrenu od tržišta i pretvoriti je u masovni komercijalni uspjeh s održivim profitima. Pozicija broj 7. Mitsubishi L200 Triton. Nastavljamo s japanskom koju mnogi nepravedno podcjenjuju, ali koja u 2026 dolazi potpuno obnovljena s jasnom i definiranim misijom. Postati referenca segmenta. To je Mitsubishi L200, poznata kao Triton na nekim tržištima. Ove godine Mitsubishi je uložio apsolutno sve u ovaj pick-up. Ili nije napravio jednostavan površinski facelift, nego potpuni redizajn misleći na ravnopravno suočavanje s etabliranim teškašima. Osnova sve govori o njihovim ozbiljnim namjerama. Predstavlja potpuno novu šasiju s uzdužnim nosačima, čvršću i otporniju od prethodne generacije, popraćenu revidiranim ovjesom s većim hodom. Ispod haube uključuje 2,4-litarski biturbo dizelski motor, 4-cilindarski, vlastiti japanski razvoj i već opsežno testiran. Ovaj blok isporučuje do 211 konjskih snaga i 470 Nm okretnog momenta.
I da, u okretnom momentu nadmašuje Hilux u specifikacijama, što mnogi još ne znaju ili ne prihvaćaju. Cijena ove kamionete ovisi o specifičnom tržištu, ali osnovni modeli kreću se oko $30.000. L200 je prestala igrati na sigurno u 2026. Pozicija broj 6, oživljeni Subaru Baja. Sada prelazimo na povratak koji su mnogi entuzijasti čekali godinama. Japanska marka lider u pouzdanosti koja u 2026 može vratiti se snažno sa svojim jedinstvenim kompaktnim pick-upom. Subaru Baja. Prema vrlo jakim glasinama u automobilskoj industriji, Subaru već vidi veliku priliku na tržištu kompaktnih i službeno planira oživjeti Baju. Pick-up koji je u svoje vrijeme osvojio srca različitim i praktičnim dizajnom. Danas taj koncept ponovno ima komercijalni smisao i Subaru to savršeno zna. Mnogi analitičari industrije slažu se u nečem ključnom. Ako se Baja vrati kako se očekuje, Ford Maverick bi imao stvarne razloge za ozbiljnu brigu. Kao što je uspostavljeni običaj u japanskoj marki, ovaj pick-up bi dolazio opremljen bokser motorom od 2,4 litre, blokom već testiranim sposobnim isporučiti oko 270 konjskih snaga. Ali ono što zaista čini konkurentsku razliku je Subarov sustav stalne pogonske vuče na sva 4 kotača, uključen standardno u svim verzijama. Cijena također izgleda dobro prema curenjima. Govori se o osnovnoj cijeni blizu $34.000. Subaru Baja plaši konkurenciju jer ne dolazi improvizirati. Dolazi s japanskom inženjeringom odobrenom desetljećima testova. Pozicija broj 5, Isuzu D-Max. Ne može izostati japanska oduvijek, ona koja je godinama dokazala od čega je napravljena i koja u 2026 ponovno stavlja stvari potpuno jasno. Isuzu D-Max. Ovaj pick-up je drugačiji od svega ostalog. Nije osmišljen da impresionira nepotrebnom elektronikom ni dekorativnim svjetlima. Isuzu ostaje vjeran svojoj povijesnoj filozofiji, industrijskoj inženjeringu primijenjenoj na pick-up za intenzivnu svakodnevnu upotrebu. A ovdje dolazi podatak koji mnogi zaboravljaju ili jednostavno ne znaju. Sjećaš li se legendarne Chevrolet D-Max iz ranijih godina? One s glasom neuništive. Nije je proizvodio Chevrolet, proizvodio ju je Isuzu pod licencom. Isuzu je jedna od rijetkih japanskih marki koje još uvijek grade pick-upove s mentalitetom teškog kamiona. Srce ovog D-Maxa je 3-litarski dizelski motor poznat po tome što prelazi 500.000 km bez većih dokumentiranih problema. Isporučuje 190 konjskih snaga i 450 Nm okretnog momenta. A ipak Isuzu nije zaostao za modernom elektrifikacijom. Za 2026 predstavlja i D-Max 100% električni. U cijenama D-Max se kreće u širokom rasponu. Oscilira između $38.000 i $60.000 ovisno o opremi. Isuzu ne želi biti najljepši ni najtehnološkiji, želi biti najpouzdaniji na tržištu. Pa i pozicija broj 4, Toyota Hilux 9. generacija. Službeno predstavljena za ovu 2026. legendarni pick-up koji iznova i iznova dokazuje zašto je gdje jest na tržištu i zašto košta koliko košta bez potrebe za velikim popustima. Toyota Hilux ove godine dolazi sa svojom potpunom 9. generacijom i nije riječ o jednostavnom površnom kozmetičkom osvježenju izgleda. Toyota je napravila duboku i strukturnu obnovu s apsolutno jasnim fokusom na ekstremnu robustnost provjerenu, energetsku učinkovitost i postupnu elektrifikaciju prema budućnosti. Hilux, koju smo poznavali već, je bila čvrsta poput stijene i praktički neuništiva. Ova nova verzija podiže ljestvicu još više. Predstavlja pojačanu šasiju s uzdužnim nosačima od visoko čvrstog čelika uz ažuriranu platformu, što se prevodi u veću strukturnu čvrstoću mjerljivu u laboratoriju. Toyota je također poboljšala kapacitet vuče. Sada može vući do 3500 kg s odgovarajućom konfiguracijom. Sustav pogona na sva 4 kotača je pametniji, s odabirnim modovima za različite terene. Velika tehnološka novost dolazi ispod robusne haube. Prvi put u svojoj povijesti
Toyota djelomično elektrificira legendarni Hilux. Jasno se zadržava poznati i provjereni 2,8 litarski turbodizel koji se pokazao neuništivim. Novost je da se ovom tradicionalnom bloku sada pridružuje lagani hibridni sustav od 48 volta koji omekšava startove i smanjuje potrošnju u gradu. I da, ovdje dolazi kontroverzni dio koji dijeli mišljenja. Toyota je također službeno predstavila Hilux 100% električni za specifična tržišta. Baterija kapaciteta 59 kWh će potpuna vuča preko neovisnih električnih osovina i konzervativno procijenjena autonomija od 240 km. Nije za sve namjene, osmišljena je za urbani rad i flote koje rade na ograničenim područjima. Cijena je još uvijek tema vruće debate na forumima. Ovisno o državi i konfiguraciji, Hilux 2026 bi krenuo blizu $48.000 u osnovnoj dizelskoj verziji. Nije jeftina u usporedbi s kineskim rivalima, ali nije ni impulsivna kupnja bez smisla. To je dugoročno ulaganje u izdržljivost i neusporedivu vrijednost preprodaje. Pozicija broj 3. Preoblikovani Honda Ridgeline. A sada ulazimo u top 3 s pick-upom koji je potpuno drugačiji od svega ostalog na ovoj listi i koji izaziva konvencije. Honda Ridgeline 2026 potpuno obnovljena s jedinstvenom filozofijom. Ridgeline je uvijek bila kontroverzna crna ovca segmenta i monokok konstrukcija kad svi drugi koriste tradicionalnu ljestvičastu šasiju. Neovisni ovjes na sva 4 kotača kad svi koriste stražnju krutu osovinu s oprugama. Ladica ispod poda teretnog prostora kad nitko drugi nema integriranu. Ali ovdje je neugodna istina koju mnogi puristi i tradicionalisti ni pod kojim uvjetima ne žele prihvatiti. Za svakodnevnu urbanu i vikend suburbanu upotrebu, Ridgeline je objektivno superiorniji od tradicionalnih pick-upova u mnogim aspektima. Vozi se poput rafiniranog sportskog automobila, udoban je za duge vožnje, tih na autocesti, i ima pametan prostor za pohranu koji iskorištava svaki centimetar. Ladica ispod poda je potpuno vodootporna, savršena za alate koje želiš držati sigurnima. Atmosferski V6 motor od 3,5 litara isporučuje stalnih 280 konjskih snaga. Nije najjači u konkurentnom segmentu, ali je gladak poput svile, pouzdan desetljećima i savršeno ispunjava očekivanja. Automatski mjenjač s 9 brzina jedan je od najboljih na tržištu s neprimjetnim promjenama. Honda je također poboljšala kapacitet vuče za 2026, sada može vući do 2300 kg. Potpuna vuča aktivira se automatski kad otkrije gubitak prijanjanja. Cijena kreće se oko $42.000, dobro opremljena tehnologijom. Skupa za mnoge budžete, ali Honda cilja vrlo specifičnog i definiranog kupca. Onoga koji povremeno treba kapacitet pick-upa za projekte, ali svakodnevni komfor SUV-A za obitelj. Pozicija broj 2. Suzuki Jimny Pickup. Ovdje dolazi iznenađenje koje malo tko ozbiljno očekivao. Suzuki širi obitelj Jimny i za 2026 službeno lansira pick-up verziju ikonskog kompaktnog terenca kojeg obožavaju. Suzuki Jimny Pickup zadržava sve dobro od Jimny SUV-A. Robusnu ljestvičastu šasiju, vuču na sva 4 s mehaničkom reduktorskom kutijom krute osovine naprijed i nazad, ali sada s funkcionalnim teretnim prostorom straga. Motor od 1,5 litara može se činiti malim sa svojih 102 konja, ali za vozilo koje teži manje od 1200 kg više je nego dovoljno. A potrošnja goriva je izvrsna za svakodnevnu upotrebu. Nosivost je 350 kg, skromna ali primjerena za njegovu kompaktnu veličinu. Posebno je ekstremna terenska sposobnost. Može ići na mjesta gdje veliki pick-upovi fizički nestanu. Cijena je veliki komercijalni mamac, oko $20.000 za osnovnu. Za mnoge entuzijaste, savršeni pick-up kao drugi automobil za vikend avanture. Pozicija broj 1. Suzuki Carry. Idemo ravno na stvar s ovim neočekivanim lansiranjem sa datim
kamionetom koji se može ponositi svakodnevnim teškim radom bez ikakvih prigovora. Suzuki Carry 2026. Ova legendarna japanska utilitarna vozila je apsolutni klasik koji odbija nestati s tržišta i za 2026. Suzuki ju je osvježio točno onoliko koliko treba da ostane aktualna i konkurentna na zahtjevnim tržištima gdje funkcionalnost više znači od izgleda. Carry dolazi opremljen pravom vučom na sva 4 i tradicionalnom mehaničkom reduktorskom kutijom za teške terene. Njegova cijevasta šasija posebno je dizajnirana da podnese blizu pune tone u teškom poljoprivrednom, građevinskom i distribucijskom radu. A sada dolazi podatak koji potpuno razbija uspostavljeno tržište i mijenja pravila igre. To je najjeftiniji japanski pick-up koji trenutno postoji na novoj prodaji. Suzuki Carry 2026 kreće od oko $9.500 u svojoj najosnovnijoj verziji, a limited verzija sa stalnom vučom na sva 4 kreće se samo oko $13.000 ukupno. Suzuki je napravio nešto vrlo pametno s komercijalnog gledišta. Potpuno je uštedio na površnom izgledu da uloži sve u jednostavnu, testiranu i ekstremno otpornu mehaniku. Ništa od osjetljivih materijala koji se lako lome. Ništa od krhke elektronike koja otkazuje od vlage. Sve je funkcionalno, popravljivo i trajno. U Japanu je apsolutna referenca pouzdanosti. Carry ne cilja kupca koji želi najnoviju tehnologiju. Cilja izravno malog poljoprivrednika koji treba prevoziti dnevne terete, urbanog dostavljača koji treba prolaziti kroz nemoguće uske ulice. I sve više izvozna tržišta u razvoju koja očajnički traže ekonomične i ultraotporne vozila gdje veliki pick-up od $50.000 jednostavno nestane u budžet ni u uske ulice. Zato je zasluženo na broju 1 ove liste, jer ne svi pick-upovi trebaju biti veliki, luksuzni i skupi da bi bili dobri i korisni. Neki samo trebaju pouzdano ispuniti svoju osnovnu funkciju prevoza tereta. A Suzuki Carry tu radi bolje od mnogih modela koji koštaju 3 ili 4 puta više. To je savršen dokaz da japanska inženjering može stvoriti jednostavna, učinkovita i dostupna rješenja kad se za to odluči. Komentiraj ispod koji od ovih 10 japanskih pick-upova bi koristio u svakodnevici i zašto. A ako želiš saznati više o japanskim vozilima iz 2026, pretplati se na kanal za više sadržaja. Lajkaj ako ti je ovaj video pomogao upoznati opcije koje nisi znao da postoje na tržištu i koje bi mogle biti savršene za tvoje specifične potrebe. Vidimo se u sljedećem videu.